cedi. Prva klasa zlata vrijedi, prvu ligu zovu A, jer je uvijek prvo A. Zato pazi koga slijediš, skupa s nama više vrijediš. U budućnost pogledaj, najjača je klasa A. Zajedno smo jači, a to svima znači, zajedno smo bolji, a svima po volji. BiH da gradimo zajedno. Zajedno smo jači, a to svima znači, zajedno smo bolji, a svima po volji. BiH da gradimo zajedno. Gdje smo nekad bili, pogledaj šta smo učinili, šta smo sve izgradili. A kako? Zajedno smo jači, a to svima znači, zajedno smo bolji, a svima po volji. BiH da gradimo zajedno.